počinje sa sindikatima pitanje. Ugovora, pa evo, zanima nas, oni najavljuju te prosvjede. Jeste li promijenili svoj stav i mišljenje oko povećanja plaća? Mi promijenili stav, mi smo povećali plaću ovom uredbom na koeficijentima, na nazivima, složenosti radnih mjesta, usvojena je četvrtak na vladi. Svim su oni ostvarili značajno povećanje plaća. Neki više, neki manje, ali to je bilo u stavu sa zakonskim ljudima. Mi sad nastavljamo da granske kolektivne dogovore, sad to baš otvorio još u izvršio taj sastanak i pregovarat ćemo sljedeći tjedan, više puta u tjednom po potrebi i na njima je sad da oni iznesu svoja traženja za materijalna prava, a sam uredba kao takva je sad promijenjena u uredbu na vladi, gledat će se novi zakon o plaćama u javnim službama do 30.6. što je propisano i nacionalnim planom oporavka i otpornosti, znači to će biti preneseno. Nakon toga slijedi izrada dvije uredbe, jedna za javne službe, druga za državne službe. Mi smo uključili i dodatno ćemo još uključiti sve sindikate u izradu ovog zakona i smatramo da će se u izradu novog zakona i novih uredbi rješavati ti problemi. Sada sad opet otvaramo još jedan put uredbu, a sljedeći novi zakon iza nove uredbe, to više od toga što nema smisla. Jeste li zabrinuti zbog najavljenih prosvjeda i kažu čak i mogućeg štrajka? Legitimno je pravo prosvjedovati, mislim da za štrajk nema osnova, znači po zakonu rade imate razloge. Za štrajk mislim da nije tih razloga nije ispunjen, prosvjed je legitimno pravo svakoga, tako i sindikata, ali mi dalje s njima pregovaramo. Oni su dobili svi određena povećanja koeficijenta, možda njima zvuči malo od 3 do 5,8%, ako gledamo kumulativno sve to naša vlada 2016. do danas povećala, zaradi se značajno. Ali ta prosvjedna slika, prosvjedna u srijedu će vama štetiti? Kako ćete reagirati na to? Kažem, legitimno pravo je svakoga da prosvjeda. Vjerujem da ste vidjeli situaciju na Svetom Duhu, kako komentirate to i što će ministarstvo poduzeti? To je apsolutno neprihvatljiva i nehumana situacija, to što se događa na Svetom Duhu. Mi smo zaprimili nekoliko predstavki u ministarstvo. Ministar Beroš je razgovarao i sa Ratulcem i sa gradonačelnikom Tomaševićem i da ih upozorujemo na njihovu odgovornost. Da, pogotovo ravnateljica je poslali smo na istu službeni dopis na sobstvenom rast uprave ustanova prema zakonu o zdravstvenoj zaštiti i govora za poslovanje, da poduzmu sve moguće mjere da se ti nedostaci otklone. Isto tako, mi smo uputili te predstavke nadležnom državnom inspektoratu, odnosno sanitarnoj inspekciji državnog inspektorata, da izađe na teren i nađu sve djelatelje. Jeste, ovo nije prvi put, znači već ste imali pritužbi, vidjeli smo u dopisu, piše neka tijela su tamo i duže vremena, ne radi ventilacija, ne radi klima. Što se događa na tom odjelu na zavodu? Jeste li vi bili upoznati ranije sa nekim problemima? Rekli ste, evo, primali ste pritužbe, zašto ste reagirali? Jesmo reagirali, ranije smo dobili isto tako određene pritužbe, poslali smo zdravstvenu inspekciju i još čekamo dodatno nešto očitovanja. Kažem, više puta smo upozoravali i ravnateljicu i osnivača koji je grad Zagreb da naprave sve što je njihove nadležnosti, da isprave te situacije. Zdravstvenu inspekciju radi ranije slučaje? Očito imamo problem u ravnateljstvu KBA Sveti. Što, nesposobni su obavljati posao ili? Kako to ide? Nije li onda skandalozno da je ravnateljica KBA Sveti Duh će dobiti nagradu grada Zagreba? Ne, nemam koju informaciju će jedan dobiti nagradu grada Zagreba i ne znam zašto nije bilo. Dajte, što su vam naveli sve tim predstavkama, što se događa na toj patologiji? Naveli su da ima mali broj frižidera, da frižideri određeni ne rade, da su raspadnuta tijela na podu ustanove, da je temperatura do 25 stupnjeva, da klima komore ne rade, da djelatnici rade bez zaštitne opreme i tako da. Koliko dugo znate za tu situaciju i što vam je ravnateljica i gradonačelnik, što su vam rekli da će učiniti? Ja osobno nisam razgovarao sa njima, poslali smo je službeni dopis, mislim da je ta predstavka došla prije ovih dana i mi smo odmah reagirali i uputili smo dopise na mogućnost
postupanje i njima i državnom inspektoratu. Jeste da stvarno, ali što su vam rekli? Unutarnju kontrolu ili tražili reviziju? Niko je sada pošalju unutarnju kontrolu, ovo nije trenutno slučaj za zdravstvenu inspekciju ministarstva zdravstva, nego on konkretno slučaj mora postupati sanitarna inspekcija na njegovog državnog inspektorata. Dobro, onda rekli da ste imali... Inspekcija će izaći te i donijet će svoje, svoje ovlasti koje su njenom djelom. Navodi se da su neka tijela tamo 14 mjeseci i 9 mjeseci, kako je to moguće? Ne znam, to što je to. Kažete da ravnateljica očito nije sposobna za rad, ako sam dobro shvatila. Pa i dobra, svega skupa ispada da je to tome tako. Što tu ministarstvo ne može? Pa ministarstvo trenutno ne može ništa dok se ne prenesu osnivačka prava po novom zakonu o zdravstvenoj zaštiti na Republiku Hrvatsku, će biti od 1. siječnja 2020. A jeste li možda upoznati s ovim slučajevima, dakle onaj čovjek koji je bio pored, ležao je u čekaonici mrtav pored aparata za kavu, jesu li vas tada oni obavještavali o tome, jesu li tražili nekakve... Sada smo mi poslali zdravstvene inspekcije i još čekamo dopolu nekog uvijek. Dobro, vidjeli smo u Sisku nema kreveta, sada u svetom, na Svetom Duhu nema hladnjača, je li to ta reforma zdravstva? Ne, reforma zdravstva je da se stavimo pacijenta u središte jer stvarno je nehumano ovako postupanje i treba se pokazati više empatije, pogotovo svi djelatnici u sustavu zdravstva moraju pokazati više empatije prema našim građanima, to je našim pacijentima. Znači mislite da je tako jedan? Kreveta ima dovoljno kreveta, mi još čekamo nalaz zdravstvene inspekcije u Sisku, to je i dalje ostavljeno kod naše spava, da je to neprihvatljivo i nehumano ponašanje, nije nam još uvijek jasno kako se to dogodilo i morat će se biti određene sankcije za to. Što će biti s ravnateljem Sisačke bolnice, hoće li ono stupiti? Pričekat ćemo od nalaza zdravstvene inspekcije, ministar je isto u komunikaciji sa županom Celjakom, vidjet ćemo nalaz zdravstvene inspekcije, ko će pokazati i čija odgovornost će se tu. Je li on nesposoban? Svako će neko tu mora biti odgovoran. Je li ravnatelj Sisačke... Makar moralna odgovornost tu svako će je li ravnatelj Sisačke bolnice također nesposoban za rad kao ravnateljica KBA Sveti Duh? Ravnatelj Sisačke bolnice se mora ispričati prvenstveno za ovo što se sve dogodilo i onda ćemo dalje postupati kad budemo nalazi inspekcije. Da li te inspekcije ministarstva dolaze najavljeno ili nenajavljeno, pošto evo mi imamo informaciju da do bolnice točno znaju kad će doći inspekcije? Oni se očito najavljaju, da ćemo tu problem. A znači specijalni najavljeni, oni se znaju kad dolazi specijalni. Pa nemaju oni tu šta skrivat, znači nekad oni gledaju cijelo postupanje, nije to nešto tajno. Pa da, u nekim slučajima stignu to ukoliti i otvoriti neke nepravilnosti. Ako stignu to ukoliti, onda počinjenje određena kaznena djela. Mislim da kolegica ovdje se pitati, dolazi li inspekcija mimo takvih, dolazi li inspekcija samo kada se nešto dogodi? Ne, dolazi, imamo i mi redovno postupanje zdravstvene inspekcije i izvanredna kad se nešto dogodi onda se. Ali kada je redovno postupanje, onda im se najavi da dolazi. A za izvanredne su se najavili? Mislim se, ne, pa znaju da moraju pripremiti, kaže i kada će nema određene dokumente, da iz čega će biti drugo. Znači, kontrole zapravo ne mogu otkriti ovakve rupe u sustavu kao što su nehumano zbrinuti posmrtni ostaci, zato što su kontrole ne najavljene, nego to moraju otkriti pacijenti ili mediji izvlačiti, je to? A nije sad, ne znam, kako bi mi trebali imati zdravstvenih inspektora u ministarstvu zdravstva da idu u svaku bolnicu pa da ulaze na patologiju pa gledaju kako mi je ali nije li to smisao neke inspekcije da dođe u kontrolu, a ne? Smisao je rada bolnice, menadžmenta bolnice, da organizira posao svoje bolnici, da to bude na organizirano, pa to treba biti organizirano. Ako očito oni imaju nekakvih problema, onda se mogu vratiti s tom osnivaču, nama u ministarstvu, već mi to ne možemo pomoći, te nam je uvijek nešto. Što je pokazala inspekcija u slučaju dvije preminule osobe na hitnoj, na Svetom Duhu? Kažem da čekamo to točno izvješće. Dobro, čini se ovo kao dublji problem. Kako je stanje u hrvatskim bolnicama? Hoće li svaki dan izgledati neki novi slučaj? Generalno je stanje dobro, naravno da postoje uvijek nekakvi izolirani incidenti koji se događaju s obzirom na veličinu sustava, broj bolnica koje imamo, broj djelatnika, normalno je da ponekad postoje određeni propust. Znači, po vama ovo je izlika? Po meni je ovo izlika, ja se bar nadam za to. Jeste dobili pritužbe za još neke druge bolnice? Ne. Dobro, ja znam, ne. Ili ne možete komentirati slučaj Filipa Mihalića, koji se otkrilo da je otvorio COVID testove? Krivotvorio antigenske testove, policija ga sada istražuje. Je li ministarstvo s njime poslovalo? Što vi znate o tim testovima? Ne znam, ja to prvi put čujem. Tko naručio antigenske testove
sad i kad je krenula COVID kriza? Na COVID kriza, mislim da je ravnateljstvo civilne zaštite za robne rezerve, da su oni to naručivali, postala nekako povjerenstvo i po određeni kriteriji su bili, mislim što moralo validirati i po jednostavno da ponudio najnižu cijenu, tako je to išlo. Ne sjećam se da sam nikad čuo za to. Konkretno njegova firma se zove Burjen, da li vam je to poznato? Ne. I nama nema ugovore sa državom vezano za antigenske testove, istražuje se da su to zapravo krivotvoreni testovi. Ne znam se li što o tom slučaju. Ne znam, s tim zapravo nije nema sigurno. A kako vam zvuči situacija da u Hrvatskoj ide javna nabava, naručuju se krivotvoreni antigenski testovi, i hoće sad opet neko reći, eto je normalno u Hrvatskoj? Ma, gledam, i to za osobu koja ima dosje. Moramo se početi znači, bila je korona kriza, nije bilo nekako zaštite opreme, nije bilo tih testova. Novi testovi, očito je neko lovio u mušnom, ako je tome tako, onda organi pravosuđa putuje njih apsolutno podržava. Nabavljaju se testovi još uvijek po hitnoj proceduri, zašto je bez javne nabave? Ako je mislim da ne, mislim sad to je bilo izuzeće u to vrijeme, na početku korona krize, kad je tako bilo procedura. Znači sada se naručuje po javnu nabavu? Sigurno. Hvala.